Sad će oni doći, sad će oni. Pa dobro, ako imaju malo vremena da barem... Nemaju puno vremena. U 4 ure moramo biti na pet sati. Na pet samo, 4 sata. 4 sata. Onda... Ja se neka da je imaju... Dobro, ba da ucepu uđu. Da, jer nisu htjeli ući kad su vidjeli tamo. Da, da, da. Pa ti iznenadilo, svakako da me iznenadilo, kogod kako što to doživljava i mislio, ali ja mislim da na redovitom svećeničkom putu ne vidiš sebe u tim ulogama. Hvala dragom Bogu za današnji dan, za sve primljene milosti do sada. I evo, hvala na ukazanom povjerenju onima koji su o tome odlučivali, a svakako velika hvala svima i toj bujici čestitaka, komentara koji su došli. Dojmovi su još preduboki i trebaju se smiriti, stišati da bi se moglo razboriti i onda vidjeti nešto kazati. Doista je to nešto neočekivano za mene osobno. A razmišljajući sada o Šibenskoj biskupiji, o dragim ljudima koje tamo poznam, od biskupa Ante Ivasa pa do tolikih prijatelja, kolega svećenika, pa i mladih i drugih ljudi koje sam tamo i ovih prijašnjih godina, već više od 10 godina susretao i bile su baš intenzivne suradnje na pastoralu mladih između Šibenske i Gospićko-senjske biskupije. I jednostavno se nadam da se barem jedan dio tih čestitaka pretvori u molitve i onda me neće biti strah. S druge strane, evo, napuštam ovdje u dogledno vrijeme jednu ljepoticu, a to je Crkva hrvatskih mučenika, ali onda dolje Šibenska katedrala Svetog Jakova je sigurno najljepša katedrala na Jadranskoj obali, dakle čeka me druga ljepotica. I nadam se da će me u sveme što slijedi pratiti zagovor svih hrvatskih mučenika kojima sam se ovdje kroz 4 godine molio i mnoge hodočasnike pokušao uvjeriti da se uzdaju u njihov moćni zagovor. Koliko poznajete Šibensku biskupiju? Pa poznam jedan dio svećenika, upravo iz tih suradnja po mladima, iz nekih drugih susreta, ali da mogu govoriti da baš puno poznam ili župe i cijeli teritorij i vjernike, to ne. Dakle, čeka me učenje od početka. Koje će biti vaše poslanje? A nema drugog poslanja od evanđelja i uvijek novog načina traženja kako to evanđelje, kako Kristovu riječ u današnjem svijetu i današnjem čovjeku približiti, da mu bude razumljiva i da prihvati, prije svega, prihvati i odabere Krista kao svog životnog suputnika, a onda i konačni cilj prema kojem idemo. Vama moram pitati, ako se odgovorite, ne. Vas poznajemo kao apolitičnog svećenika koji je samo u vjeri, tako ćete ostati? Vrijeme nosi svoje i različite nove okolnosti i prilike mogu tražiti i odgovore od kojih nećeš moći pobjeći. Ja se nadam da takvih velikih izazova neće biti i da ćemo u vjeri pronaći i u pouzdanju Boga one najbolje odgovore koje će nas voditi zajedništvu, a ne novim podjelom. I samo sad jedno malo ovako sad pitanje, malo vaš put svećenički. Pa ono što je za neki redoviti svećenički put baš neobično kod mene, što nikad nisam mogao niti očekivati, niti predvidjeti, da sam zaređen za svećenika Riječko-senjske nadbiskupije. Nakon 9 godina osnovana je Gospićko-senjska biskupija, 2000. u godinu velikog jubileja i nas nekolicina svećenika koji smo rodom iz tog kraja, prešli smo u novoosnovanu Gospićko-senjsku biskupiju. A onda evo sada opet premještaj u novu biskupiju, Šibensku biskupiju, tako da u ovih nešto više od 20 godina svećeništva u 3 biskupije.